Silvija Petrlić Saltarić je nova predsjednica Dubrovačkog HSS-a, jednoglasno je odlučeno na izvanrednoj skupštini. Povjerenje koje ste mi večeras evo jednoglasno ukazali, meni je svojevrsna nagrada i gledam je tako, međutim prije svega ja gledam kao jednu veliku odgovornost. Nakon svega što se dogodilo, ja sam svjesna da trebamo puno raditi. Tu odgovornost prihvaćam otvorena srca, međutim vjerujem da vi i ja možemo raditi i vratiti HSS na pravi put. Novo izabrana predsjednica na tom je mjestu zamijenila Željka Raguža, koji je zbog optužbe za političku trgovinu suspendiran s čelnog mjesta i isključen iz stranke. Uz njega stranku je napustilo još članova. Izvješće, odnosno kronologiju događanja od veljače do lipnja, okupljenima je predstavila Mira Buconić. Broj članova koji je napustio stranku nije bio niti približno toliki koliko se govorilo. Ali šteta koja je kroz to vrijeme učinjena kroz medije i javna istupanja bila je puno, puno veća. Biću slobodna reći, sretni smo što smo se napokon očistili od takvih. Kao jedan od HSS-ovih ciljeva za buduće razdoblje, Buconić je navela poboljšanje imidža stranke i okupljanje pasivnog članstva, a s njom se složila i nova predsjednica. Ono što bi ja voljela da nam bude prvi zadatak, da svi zajedno napravimo, je okretanje ka terenu, okretanje ka bazi, ka našim članovima, ka simpatizerima. Samo na taj način mi možemo izgraditi jaku infrastrukturu, izgraditi i ojačati naše ogranke. Samo na taj način se možemo čvrsto pozicionirati, a ukoliko to napravimo, onda možemo napraviti nešto i za sebe i za svoj grad. Izvanrednoj izbornoj skupštini nazočili su i koalicijski partneri. Ja se nadam i očekujem da će domoljubna koalicija u kojom smo mi i vi, HSLS i HSS, zajedno sa drugim strankama, HDZ-om i ostalima, da ćemo na sljedećim parlamentarnim izborima ostvariti rezultate kakve ovaj narod zaslužuje. Vi ste održali tu riječ koje je bivše vodstvo gradske organizacije Hrvatske seljačke stranke dalo meni i mojim kolegama. I dok vaši neki bivši kolege sudjeluju u pisanju komunističkog manifesta, istog onog manifesta koji je nekad davnih godina itekako protjerivalo sljednike Stjepana Radića i ostale koji su mislili hrvatski. Za potpredsjednike Dubrovačkog HSS-a izabrani su Niko Butikan i Robert Andžušić, za blagajnika Vedran Smokvina, dok je novo izabrana tajnica Ivana Gabrić. Ovom prigodom izabrani su i članovi gradskog odbora te delegati u Županijsku skupštinu HSS-a.